Zadovoljstvo mi je pozdraviti u studiju našem gospodina Marijana Škvarića, jednog od najdugovječnijih čelnika, odnosno gradonačelnika u Varaždinskoj županiji, a vjerojatno i cijeloj Hrvatskoj. Dobar dan. Evo, sa zadovoljstvom pućem pozdrav i vama. Vi ste na čelu Lepoglave već 5. mandat, zar ne? Sad ste u izbornoj utakmici za 6. mandat, a koliko se ja sjećam, nemate niti jedan istražni postupak, a kamoli optužnicu ili sudski proces. Pa je li to moguće u Hrvatskoj tak dugo biti na vlasti, a ne postati pacijent, da tak velim, pravosuđa? Pa ono što ste rekli, da, možda izgleda čudno, ali ne bi trebalo biti čudno, to bi trebalo biti normalni kodeks način rada, ponašanja svih nas. Ovo iskustvo koje ste mi naveli je, da, zaista jako dugo. Ja imam ipak 19 godina rada u realnom sektoru, znači kao ipak inženjer, kao završeni, radio sam na mnogim poslovima vođenja, kao tehnički direktor, šef proizvodnje i ta iskustva imam. 2001. sam postao predsjednik gradskog vijeća do 2005. kada sam se kandidirao za gradonačelnika, jer grad u kojem živim sam mislio da može puno bolje i smatrao sam, jer nisam bio zadovoljan i kao relativno mladi čovjek u ono vremenu kad bi i trebali svi preuzeti odgovornost i krenuti nešto mijenjati. Jeste danas, kad gledate te godine unatrag, tih 20 godina, zadovoljni sa ostvarenim kad ste kretali kao inženjeri iz realnog sektora u javnu upravu, imali ste sigurno nekakve ideje, ciljeve, želje. Gdje su one danas? Jesu li one ostvarene u kojoj mjeri u vašem gradu koje ste preuzeli? Pa naravno jako sam zadovoljan, naravno nije bilo lako. Evo, ja kao inženjer i kao gradonačelnik znam puno brojke koji jesu. Sa čime ste zadovoljni? Pa evo, gledajte, kad sam preuzeo grad, Lepoglava bila komunalno potpuno devastirana, gospodarski nerazvijena i društveno nije bila uopće aktivirana u tom kontekstu. Sve što je trebalo je krenuti praktički iz početka. I to je bio razlog zbog čega sam se kandidirao. Konkretno, u ono vrijeme kad govorimo o gospodarskom, o komunalnom uređenju, 30 km ceste je bila asfaltirana i to onako najmanje što se može napraviti. Danas je 130 km cesta, praktički nema ni jedno domaćinstvo u Lepoglavi da nema prilaz asfaltom i dobro utvrđenom cestom. Imaju praktički i do klijeti i sad me neki dan pitaju da dobro ne radim jer ljudi voze drva i šume, nemaju asfalt gore, kako će oni voziti drva. Bilo vam je nekih jedva kilometar nogostupa, sada ga je preko 30 km nogostupa. 200 lampi na cijelom području grada Lepoglave. Od toga i struje na području Višnjice smo imali i vodu iz Slovenije, ne našu domaću. To je trebalo isključiti i priključiti se na nas. Danas je 2400 lampi. Nema gdje se ne svijetli, a to ljudima treba. Također, javne površine kao što su parkirališta i druge stvari, ničega nije bilo asfaltirano. Sada smo to sve napravili. Primjer centra Lepoglave. U centru Lepoglave sve je bio makadam, osim glavne županijske ceste koja ide sad i još jedne ceste ulice Antuna Mihanovića. Danas je sve u tom kontekstu asfaltirano. Kad govorimo o komunalnoj infrastrukturi, govorimo o gospodarstvu. Naravno, sve je bilo u stečaju, osim slavne kaznionice koja će uvijek raditi i uvijek će imati tu mogućnosti. Sve drugo je bilo u stečaju. 1400 nezaposlenih je bilo na području grada Lepoglave. Danas imamo razvijenu poduzetničku zonu. Evo, do prošle godine svih 25 hektara koje je komunalno uređeno smo prodali. Sad se radi intenzivna gospodarsko ulaganje i ne samo za domaće. Mada za domaće po meni moramo prvo gledati, a onda imamo iz Italije, iz Njemačke imamo također ulagače koji tu rade. Nemamo više nezaposlenih, odnosno po zadnjoj evidenciji imamo 90 nezaposlenih, ali to su teško zapošljivi ljudi, stari i bolesni koji ne možemo zaposliti. Tražimo čak i radnu snagu izvana da možemo popuniti taj dio. Dajemo potpore gospodarstvenicima, u tom gospodarskom dijelu tu je razvoj poljoprivrede, također imamo dosta ideja, konkretno ćemo još kasnije o tome, naravno turizam,
turizam. Turizam je ono što na neki način smo digli na najveću razinu, veoma bogata povijesna kulturna tradicija koju Lepoglava ima, da ne spominjem prvo sveučilište, gimnazijom, gazofilacijom, zbog Pavlina, ono što smo zaista dobili, to je prekrasna stvar koju imamo. Turizam, niko nema takav položaj. Ravna Gora, najljepša planina, Ivančica, najviša planina sjeverne Hrvatske, udaljina rijeke Bednje, koja je najduža rijeka u Hrvatskoj koje ima. To je potencijal za razvoj svih onih stvari koje se tiče turizma, zaštite okoliša. Evo imamo također ugasli vulkan koji je na području grada Lepoglave, Gaveznica, tu radimo projekte. Znači u tom dijelu gospodarstva, poljoprivrede, turizma smo puno napravili. Društveni segment. Da, ono vrijeme, evo, ove godine i iduće jako puno naših udruga slavi 20. godišnjicu. Znate zbog čega? Zato što sam prepoznao da se ljudi trebaju udružiti, trebaju iskazivati zajedničke interese preko udruga, a grad Lepoglava će na tome pomoći. To sam uspio. Zatim u onom kontekstu što kod društvenog dijela to su udruge civilnog društva koje zaista pomažemo financijski, sadržajno i ostalima. Tu su vatrogasci koji čine osnov zaštite ljudi i imovine. Ono je bilo, su imali, da ne velim, nikakvu opremu. Danas ćemo govoriti više što smo sve napravili za vatrogasce, što ćemo napraviti. Imamo gradsku knjižnicu gdje smo je našli poseban prostor gdje nije bilo, jer smo napravili TKIC, to je kulturno-informacijski centar, opet iz fondova Europske unije. Imamo sport. Mi smo prvi europski grad sporta 2015. godine gdje smo prvi krenuli da je sport izuzetno bitan za svaki grad ili općinu. Tu su ljudi koji se bave sportom svih generacija, zajedno se druže. To je ona priča koja zaista ima najviše. Posebno sam ponosan na to da sam prepoznao da trebam definirati i potrebu za dječje vrtiće i obrazovanje. Dječji vrtići, nemam liste čekanja, 40 eura je prosječna cijena, socijalni status, u budućnosti planiram da bude besplatni vrtić. Imaju sve ono što im treba, osnovne škole su sve u jednoj smjeni, produženi boravak, znači financiram vanškolske, vannastavne aktivnosti, ulažemo puno u njih, imaju dvorane. To je ono što je, a posebno, evo ima još puno toga za pričati, ali posebno bih rekao da sam uspio promijeniti prije svega brendiranje, odnosno poimanje svoga grada, grada Lepoglave. Više nismo grad u kojem je rešt. Ne grad koji je zaista grad obilje kulturom, baštinom, koji smo ponosni na ono što su nam ostavili i zato što smo na UNESCO-voj listi. Evo, to je ono, u tih 20 godina izgleda puno, ali kad krenete ne od nule, nego još 5 metara ispod nule, stvoriti to je veliki stvar i ono što je najbitnije, za sve te aktivnosti, jer fiskalna stvar grada nije baš bajna, nismo mi veliki grad, niti imamo ogromnu industriju koja stvara nove vrijednosti. Ja sam prihvatio grad, sad govorim malo o kunama, jer onda bilo su 3 do 4 milijuna kuna, 500.000 eura. Danas, evo, prošle godine smo završili sa 5,7, odnosno pretprošle sa 6 milijuna eura. Znači, povećali smo 12 puta proračun. Ono što je isto pokazatelj razvoja grada, to su vam ulaganja koje se govore u nekretnine, odnosno povećanje tog iznosa. Znači kad sve nešto napravite, onda vam se to upiše u taj iznos. Kad sam preuzeo grad, znači sve što je bilo su ceste, nogostupi i infrastruktura i bila isto vrijednosti oko 3 milijuna kuna. Sada je vrijednost također negdje oko 13 milijuna eura. 100 i nešto milijuna kuna, povećali smo to opet 16 puta. To vam samo govori pokazatelji što je bilo prije, što je danas. Neko samo može reći, nič se ne vidi, nič se nije napravilo i tako dalje. Da, sad je to normalna stvar. Pitajte generaciju moju prije 20 godina kako je izgledao grad Lepoglava, kako izgleda danas. Još ima puno posla. Da, vjerujem da. Recite, kad smo počeli ste sa komunalnom infrastrukturom, što je sa vodovodom i kanalizacijom? To mi se čini posebno specifičnim i zahtjevnim stvarima baš za grad Lepoglavu, jer je bilo dosta lokalnih vodovoda. Jeste to uspjeli riješiti sve ili još ima nešto?
Pa gledajte, prije svega, to nije na meni kao način da ja to rješavam. Postoji zakon o vodnom gospodarstvu, zakon o komunalnom gospodarstvu, zakon o korištenju voda za ljudsku prehranu. I ono što uvijek hoću reći, da mnogi govore svašta, ali mi kao gradonačelnici i s većinom se moramo pridržavati zakona. Ako zakon neko nije dobar, onda ga izvolimo mijenjati i onda ćemo se po tome pridržavati. To govorim zbog toga jer je tu još uvijek problem, jer Lepoglava je opet taoc ponašanja Ivkom Voda i naravno gospodina Batinića, koji su jedini osporili odluku Vlade Republike Hrvatske i resornog ministarstva da Varaždinska županija u cijelosti bude jedno distributivno područje. Zbog toga što to nije Ivkom Vode prihvatilo na skupštini, zahvaljujući Batiniću koji je to opstruirao, znači grad Lepoglava ne može pokrenuti svoju aglomeraciju. Jer u zakonu o vodnom gospodarstvu piše da na području aglomeracije mora biti samo jedan distributer. Točka. A ja imam dva, Varkom i Ivkom. Dobro, to je a oni se ne mogu dogovoriti. Je to sad riješeno s obzirom na... Nije riješeno. Nisu još uvijek Ivkom Vode pripojene Varkom? Pa Ivkom Vode od siječnja po tom zakonu su trebali izgubiti koncesiju. Da. Znači, također i tamo piše da se nakon toga od strane Hrvatskih voda i resornih ministarstava neće više financirati ni jedna aktivnost oko proširenja vodovodnog sustava i tako dalje. Ivkom Vode normalno dalje šalje svoje račune, radi što i ništa, ne dobiva sredstva. To je jedno veliko praznina zakonska koju treba netko rediti. Ste pitali mene da li sam ja to riješio. Ja to ne mogu riješiti. To je jasno. Me nije briga. Ako netko radi mimo zakona, onda će za to dio odgovarati. Ono što ste rekli, zbog čega ja 20 godina ipak ne trebam nikome se skrivati, niti ništa govoriti. Pa zato što mi je osnov da se pridržavam zakona. Ljudima to mnogim puta nije dobro ne sjeda i tako dalje. Evo recimo jedna stvar, kad govorimo evo konkretno, pitanje je da li ćemo mi sad uspjeti još dalje ta aglomeracija se pokrenuti, mada imamo građevinsku dozvolu sve imati. Zato se zahvaljujem Hrvatskim vodama koji su mi omogućili da bez toga što nemamo uvjete na neki način pod navodnicima, došli smo do projektne dokumentacije i sad se može raspisati natječaj, ali ne može dok se ne riješi ova problematika. Ali u tom trenutku Lepoglava može biti i taoc zato što ne znamo kako će se u budućnosti, jer sredstva iz NPO-a vrijede do 6. mjeseca ove godine, još jednu godinu dalje. Ako ne uđemo, kako se veli, na taj cug, onda prošlo. Da li ćemo dobiti 85-15, da li ćemo morati 50% mi platiti, da li će nešto drugo biti, ne znamo. Mada sad ljudi svi se žale, gledajte, treba na kanalizacija, kam bomo mi puštali. Ljudi, postoji isto zakon da ako nemate kamo puštati, onda moraš napraviti septičku jamu. Ali onda ćeš tu septičku jamu 3 puta godišnje čistiti, a nećeš ju voziti u prvi potok, nećeš ju odpeljati na pročistač i to ćeš platiti. Pa onda se vidi kako ti se isplati čekati, jer ne mogu više ljudi raditi što bi htjeli kako bi bilo prije. Znači, morat poštivati proceduru koja, ako nije, to ti sve kažemo. Evo, samo je to pitanje oko tog dijela što smo napravili. Jedna od stvari koje, evo, nisam riješio, ne mogu riješiti, je ta stvar oko aglomeracije, ali to treba riješiti konačno Vlada. Spomenuli ste također potencijale koje ima u turizmu, to je nedvojbeno, pogotovo kad će se uspostaviti taj park prirode koji bi trebao pridonijeti atraktivnosti, no ima nekih pritužbi da možda ovi kamenolomi svojim eksploatacijom, pogotovo kad je buka uslijed eksplozije, malo narušavaju idilu. Ljudi se boje recimo ulaziti u nekakve investicije oko vikendica i tih kuća za odmor, pa veli kaj bi mi sad netko došlo na odmor i ono odjedanput miniranje ga razbudi. Je li to često iz očure se čuje ili je rijetko ili su to samo isprike da se ne poduzme nešto, privatna inicijativa? Pa gledajte, prije svega život nije jednostavan. Taj kamenolom u Očuri, u Golubovcu koji je u neposrednoj blizini i asfaltna baza koja je na području Lepoglave, nisam ja kao donačelnik ovoga. To je u Krapini zapravo. Ova Očura, Holcim, to je u Lepoglavi, a također i drugi Golubovec je u drugoj županiji. Ali to je već u tom dvorištu preko 80 godina i taj dio aktivnosti je
da ne velim, mnogi ljudi su tu radili, mnoge kuće, ceste su se zbog toga napravile. Da, postoji tu opasnost, što ste rekli, da je to velika devastacija prostora, zahvat u prostoru, nije jednostavno, da, postoji buka, postoji evo i miniranje, postoje teški kamioni koji se voze po našim cestama, koje su problem sigurnosti u prometu. Ali gledajte, kad je odgovorni izvođač, onda prije svega što sam rekao na početku, postoji ti zakone kojih se moraš pridržavati. Tako da, neću sad nikoga reklamirati, ali u tom kontekstu na neki način se pridržava, tako da mi imamo uređeni okoliš i to je ono što je. Imaš zakonski još eksploataciju koliko ti treba, nakon toga ti neće se dozvoliti širenje niti takva jedna djelatnost. Znači, da, to sad tu stoji. Ja osobno ne mislim da sad ja idem kao neki moji kolege raditi da tam transparentnima nešto idemo skraćivati, nego uvijek želim razgovarati što jedni i drugi, poštivajući i privatnu inicijativu i rad, i interes lokalne zajednice i naglasak na zaštitu prirode, što možemo pomoći jednim drugima. I da, to zaista radim, ja sam uvijek za razgovor, a onda ako i treba, to smo već i dokazali na mnogim stvarima, možemo isto preko inspekcijskih nalaza i svega tražiti zadovoljštveno pokrštivanje zakona i tako dalje. Samo jedan primjer. Da. Evo, što bi bilo, sad sam se vozio za Varaždin i u Ivancu opet vidim jedan veliki plakat, mi ne želimo našem dvorištu očuru. Ok, to je vaše pravo. Ali što da ja kao gradonačelnik pravim sljedeće? Da ja svakome koji iz Ivanca dolazi u moj kamenolom tražiti materijal za gradnju svoje kuće ili kompletni grad Ivanec ima taj materijal iz ovog područja koje uređuje ceste, gradi i aglomeraciju i tako dalje, što ako ja njima zabranim da više ne bi smjeli voziti iz tog dijela. Neka idu gdje god hoće. Mogu ići u Istru, mogu ići u Mađarsku, mogu ići bilo gdje i zemlji si materijal gdje je valjda drugi pristup svemu tome. Pa ćemo vidjeti koliko to košta. Ja nemam ništa problema, zatvorit ćemo sve i vozit ćemo iz Libije, čujem da tamo najviše ima tamo. Ali će to koštati 10 puta više nego košta danas. Ako su ljudi spremni platiti bez kompromisa razmišljanja, ja sam na njihovoj strani. Brza cesta se nakon puno godina pričanja konačno počela graditi, za nju treba između ostalog i kamen. Tu postoji dvojba, jel su postojeći kamenolomi dovoljni ili trebaju novi, a protiv kojeg se opet su neki. Jel vi vidite to, mislim, neki problem da te cesta ne bude išla onakvim tempom kak je priželjkivano ako neće biti kamena? Pa ja sam rekao da ne vidim problema, samo iza svakog problema postoje, dok nešto odlučite, trebate stati iza toga. Što se tiče brze ceste, ja prvi kao gradonačelnik Lepoglavi sam užasno nezadovoljan zato što ja ju već slušam više od 20 godina, imam ih prostornim planovima od 60. godina gdje je ta brza cesta bila već splanirana i ovu brzu cestu ja vjerujem da je jedina u Hrvatskoj koja se 30 km ceste radi po fazama, evo 7,5 km, i to se još radi u punom profilu, nego se radi samo jedan dio. Ako mi ne možemo početi napraviti 30 km, onda bolje nemojte niti započeti, jer ja, dobro, nisam tak star, nisam ti tak mlad, ali mislim da tek unuci možda budu doživjeli dok će ta cesta doći do Lepoglave. A to je ono što nije dobro, jer ono što sam puno put govorio, iz razvoja moga grada treba mobilnost, treba biti prometni povezanosti. Ja sam sad između Varaždina i Krapine, dok svi dođu do mene, već su svi prošli tu potencijale gdje će uložiti, tako da nam iz te razine baš nije jednostavno i to bi trebalo puno brže uložiti, napraviti. Industrija, ljudi, gustoća naseljenosti, potencijali u turizmu, gospodarstvu, ma to je ono što trebamo napraviti. Nemam ništa protiv, ali vući 30 km ceste kroz krši kamen i vući kroz ovo područje gdje zbilja odiše razvojem, ljudima i svemu, mislim da to nije svejedno. I ne želim, evo iskreno kad govorim o tome, da poimanje naše Hrvatske je samo jednoznačno sa morem. Nije. I kontinent i ni sjever imamo što ponuditi i tu se trebamo boriti za to. Da, to je ono što sam rekao, da sve ima rješenja. Naći će se svugdje taj materijal, ali to će koštati. To će onda poskupiti tu cestu još barem 50-100 puta,
Ljudi, neko to opet treba platiti. Novci ne padaju s neba, treba će nekomu uzeti kome. Opet tim istim građanima. Znači, što i kako napraviti? Sad nisam u situaciji da ja odlučujem o tome, samo velim, treba malo sjesti i razmisliti u tom dijelu. Kod mene u Lepoglavi su bili kamenolomi, već 80 godina to ima dvorištu, može taj suživot biti usklađeni, napravljeni da budemo svi, nije jednostavno, da budemo svi napraviti. Treba razgovarati, a ne ići dosljedno. Ja to više ne želim i nije me briga, jer ne znam niti rješenje kako bude. Velim, ne želim se to dijeliti u svakoj svojoj ingerenciji. Unatoč ovom hendikepu prometne povezanosti, Lepoglava ipak radi iskorake. Vi ste pobrojali to na početku, spomenuli ste Gaveznicu. Koje je to faze, koji su to rokovi, zašto baš Gaveznica? Pa evo, kad govorimo o tome, što ste rekli, park prirode, apsolutno sam za to, zato što i želim da na jednim pravim, gospodarskim, ekološkim, a i zakonskim osnovama upravljamo ovim resursom, ovom ljepotom koje imamo i vrijednosti koje imamo. I samo na nama ovisi tome da li ćemo biti sposobni da to mi iskoristimo. I ja sam za to se to napravi, a onda sam naravno i ponudio i županu, i vidim da u tome itekako dobro pozitivno razmišlja, da Gaveznica, odnosno Lepoglav, bude centar tog parka prirode. Jer sam rekao, imamo potencijale i ta sama Gaveznica kao zaštićeno geološki spomenik ima svoju osnovu i ono što je najbitnije, evo pokrenuli smo za ovih 4 godine taj projekt Gaveznice zajedno s županijom i gradom Lepoglavom i Agencijom za zaštitu prirode i okoliša i to bi bila prekrasni prostor, znači taj centar za posjetitelje gdje bi s tog dijela mogli onda sve od na Ravnu goru, na Ivančicu, na Strahinčicu, Trakošćan, znači sve te potencijale mogli vidjeti. I da, to je ono što bih htio, da područje Lepoglave bude i da to je još jedan osnov da još gledamo na pravim zakonskim, ekološkim osnovama iskoristimo te koje faze zapravo trenutno taj? Pa on je sad u fazi, još trebamo riješiti jedan dio imovinsko-pravnih odnosa. Kod mene vam je sve problem državna imovina. To niko nema takav slučaj kao što imam ja. Dok se to riješi, idejni projekt je gotov, glavni projekt je gotov, da se omogući da damo zahtjev za izdavanje građevinske dozvole i onda naravno to će nam omogućiti da otvaranjem fondova Europske unije na koje se možemo javiti, možemo krenuti sa izgradnjom. Evo ja vjerujem da ove godine ćemo morati riješiti sav ovaj papirnati dio i do građevinske dozvole i već sad možda ove godine iduće tražite evo iznos i mogućnosti apliciranja na fondove i krenuti sa izgradnjom. Lepoglava, isto ste spomenuli ranije, ima tu stvarno bogatu povijesnu baštinu. Koliko ste zadovoljni da je recimo samostan Pavlina u funkciji danas, koliko ste ga uspjeli obnoviti, sačuvati? On je uistinu impresivan. Pa evo, gledajte, to je isti slučaj. Znači ja, kad govorimo o imovini, 60% imovine u gradu je vlasništvo države, odnosno prijašnje kaznionice u Lepoglavi, tako sustava koji jesu. Ostalih nekih 15-20% je vlasništvo biskupije, znači samostana i crkve, a ostatak je vlasništvo grad Lepoglava. A gdje je problem? Znači sve što se dešava u Lepoglavi, svi pitaju gradonačelnika, a zašto ti to ne funkcionira? Znači mi imamo poznate Lepoglavu u ulici Hrvatskih Pavlina 4 zgrade koje su kulise za ratne filmove. Znači prvo što se dogodilo da kaznionica sama koja je koristila te zgrade za stanovanje za svojih službenika je to zapustila. Tako devastirano, zapušteno stanje je onda predala državi temeljem zakona i sad to tamo tako stoji. Već 10 i više godina ja pokušavam sa državom naći nekakav dogovor, sporazum što ćemo i kako ćemo nešto napraviti. To priznam, tvrdoglavo sam stvorenje, uporno, ali ne možemo se maknuti s toga. I naravno, a s druge strane ulica vam je onaj dom kulture, isto bila uronula zgrada. Kad sam ja došao iz Fonda Europske unije, još 2007-2009 smo mi otvorili i potpuno uredili taj prostor koji je sad centar svih kulturnih i društvenih događanja. Gradsku upravu smo uredili. Sve što je gradsko vlasništvo, sve smo uredili. Evo sad ulažemo i u centralni park, mada i opet taj park nije gradski, ali ne trebam tražiti suglasnost od države. Meni su propadali nekoliko projekata
projekata koji nisam uspio dobiti, jer kad krenete u projekte, a to bi moj kandidat isto trebao znati. Drugi, da prvo su imovinsko-pravni odnosi. Možeš dokazati da nešto gradiš na svome. Ako nije tvoje, onda moraš dobiti suglasnost ili od vlasnika, ili ako ste suvlasnici, što je najčešće to. Čekam po 6 do 10 mjeseci, godinu dana dobijete suglasnost, da vi gradite na tuđem i niš ga ne pitate i onda vam kad aplicirate, tu isto država velim, pa ta država je vlasnik, nije mi dala suglasnost, sorry, takva su ti pravila. Znači, to govorim za taj dio. A nešto slično, iskreno moram reći, je i primjer i biskupije i Samostana. Nakon smrti biskupa Culeja, koji je zaista dušom zbog Stepinca tražio i borio se da taj Samostan postane centar duhovne obnove cijele sjeverne Hrvatske. Puno je uloženo uz mnoga pokroviteljstva, sponzorstva i od Kanade i iz Europe. U ono vrijeme INA je bila glavni pokrovitelj. Puno se uredilo i trebalo još samo malo da se taj dio i stavi u sadržaj. Nakon toga smrti do danas u Samostan nije uloženo ništa. I najčešće u razgovoru, evo, razgovarao sam više puta, da je to veliki zahvat, veliki problem. Znate, problem je samo tome da ne možete doći do cilja ako vi ne znate koji vam je cilj, što ste si postavili. Ne mogu reći sa zadovoljstvom da idemo nekakvim dobrim pravcem i da možemo od tog djela napraviti. Samo si ipak govorite tome koji je to kontekst Pavlinskog Samostana, Pavlina, 1503. Znači 626 godina smo mi bili jedno vrijeme nositelji vjere, kulture, obrazovanja. Naravno, onda povijesnom tragedijom i ukinućem Pavlinskog reda smo postali Alcatraz. Da. Alcatraz. I sada ja kao gradonačelnik zaista pokušavam to opet vratiti na one temelje i one pravac koji je. Pozivam sve, još jedan put napominjem, da, očekuje se od gradonačelnika puno, jesmo tvrdilo stvorenje, ali kad s druge strane nemate sugovornika, ni želje da se neke stvari ulože, pokrenu ili nađemo realni dogovor, jako teško. Dobro, ako je takav problem oko Pavlinskog Samostana koji je prazni zapravo, što onda reći o kaznionici? Što bi bilo kad bi vi rekli, ne znam, javno u Zagrebu i okupili Lepoglavčine i rekli, čujte, mi želimo kaznionicu, ali ne više ovdje u jezgri grada, nego malo dalje ispočetka napraviti. Je li to utopizam? Koliko je već kaznionica postoji u tim... 170 godina smo postavili prošle godine. Evo. Da, to je puno, to je još iz vrijeme Austro-Ugarske praktički. Ali ima neki primjer u Europi da je takav jedan objekt iseljen negdje. Ja vjerujem da bi onda Lepoglava još bolje prodisala, kao i kad bi vam dali imovinu ovu koju imaju. Šta mislimo o kaznionici? To je to da sam već prvim prostornim planom kojeg ja gradonačelnik sam donio, smo definirali jedan prostor na ulazu u grad Lepoglavu iz pravca Ivanca, tamo u naselju Ček gdje oni imaju poljoprivrednu ekonomiju, da se tamo primjesti cijeli taj kompleks na to područje. Da konkretno velim što mislim o tome. Da. A temelji se na tome da ako vi imate takav kompleks u centru Lepoglave, koji Lepoglava nije preveliki, rekao sam gdje je taj problem, onda ste vi blokirani u mnogim stvarima i situacijama koje jesu. Ne možete ništa napraviti, a da nekoga ne pitate i ne visite o nečemu. A cijeli taj sustav, to moram otvoreno reći, je takav da dok vi tražite odgovor i nekakav stav i bilo što vam prođe godinu dana, 2 godine. I što ako neko ima volju. To otvoreno mogu reći 60 i nešto godina živimo Lepoglava i poznam taj sustav. Što vam reći da od 2017. do evo prošle godine kada je bio ministar Habijan već nekoliko puta razgovor sa mnom, nijedan ministar nije bio u Lepoglavi, odnosno bio u Lepoglavi, ali se nije javio gradonačelniku da ispitamo mogućnosti što i kako možemo u tom kontekstu nešto napraviti. Dobro, što bi ministar Izvolite. Da, on je zaista rekao da uvažava to i nakon te posjete već puno ima pozitivnih koraka i aktivnosti i planova koje je dogovaran sa ravnateljem kaznionice koja se treba. Niš drugo, počeli se uređivati okoliš kao što radi grad, počeli se uređivati i oni.
Ono što isto tako hoću reći za primjer te prakse. Znači, to je takav sustav zatvora koji je izgrađen između dva svjetska rata, znači takozvanu zvijezdu. I to je bio irski sustav. Znači, bilo je puno takovih po Europi zgrada koji su bili za te namjene. Sve do jednoga. U cijeloj Europi, osim našeg Lepoglava, su pretvoreni u kulturne centre. Svi do jednoga. Evo, u Danskoj imate jedan primjer gdje su dobili svjetsku nagradu za arhitektonsko uređenje, sadržajnost, što s toga dijela treba napraviti. Pa sad zamislite Lepoglavu, da se to preseli dole. Znate šta bi još dobili? Kako vi možete u zgradi koja je 170 godina stara napraviti moderne penološke sadržaje da bude adekvatno tome? Znači, vi trebate nešto napraviti, a tim nekim sobama je prije bilo po 12 do 20 ljudi. Sad ih je 4. I to je problem jer... Da, zato malo dolaze kazne. Jer smo neke stvari koje su. Znači, napravili bi novi sustav koji bi odgovarao svim uvjetima koje tu jesu. Ne bi rekli, pa Lepoglava ipak ima tradiciju, ima tolerantnost prema tome. Ajde se vi sad zamislite da se negdje hoće napraviti zatvor. Ma neće to ljudi ni blizu, jer znaju što to nosi. A s druge strane, neko ko govori da će i sam zatvor biti pokretač razvoja, ne znam po čemu, gospodarstvu, što su zaposleni. Ti zaposleni da su bili u toj kulturi i ovim sadržajima koje sam napomenuo, sigurno bi stvorili višestruku vrijednost za grad Lepoglava nego sad zatvor koji nosi meni. Zato ne plaća gradu nikakvu rentu. Mi od toga direktno nemamo nikakve koristi. Osim ljudi koji rade unutra, a ima ih sve manje iz Lepoglave, i plaćaju komunalnu naknadu i plaćaju porez na dohodak. Druge koristi grad u tom dijelu nema. Pristojbu za smještaj, recimo kao turizmu. Ne, ništa. Pa gledajte, smještajni kapaciteti su uvijek popunjeni, samo na krivoj razini. Kaznionica je mogla bar napraviti sebi smještajne kapacitete i za tu i za ovo mi nemamo hotela. Znate, u Lepoglavi, nakon svega toga. Znači, puno tih stvari, zapustiti si zgrade i objekte, a mogli su napraviti nekakve dobar sadržaj. Ovo stvarno bi bio povijesni zahvat, ali neke manje stvari i vi imate sigurno u planu u idućim godinama, jer ovo je malo teže izgurati, ne? To sami vidimo. Tako je. Da, bi mogli pobrojati o čemu razmišljate, što bi htjeli? Pa evo, nakon 20 godina, naravno imam tu nadogradnju koju želim još u komunalnoj infrastrukturi, ali tu sad ne želimo više na temeljnoj, mada sam htio da aglomeraciju i kanalizaciju, te osnovna temelja, to ćemo napraviti na cijelom području grada Lepoglave, dalje ću se truditi oko toga, ali naglasak na komunalnu infrastrukturu je na internetu. To je infrastruktura budućnosti i ono što sam uspio napraviti, to je da je Lepoglava bila vodeći partner, zajedno sa Bednjom, Klenovnikom, Cesicom, Donjom Voćom i Vinicom smo uspjeli preko Ministarstva gospodarstva na raspisani natječaj, prije svega dokazati da na području Lepoglave treba internet. Taj projekt je prošao i sad se očekujemo da za kojih mjesec dana bude se došlo do priključka na cijelom području. Svako domaćinstvo će imati priključak brzom širokopojasnom internetu. To je oko komunalne infrastrukture. Ali naravno najviše u tom kontekstu se bavimo ljudima. Ono što želim sad napraviti to je da ljudi život znače, da smo govorili o vrtićima, napravili smo ulaganje, da nemamo liste čekanja i sve one stvari koje imamo u vrtićima. Normalni korak će biti u tome da će biti i besplatni vrtići. Ono što također govorim o tome, da se ne bavimo samo i najmlađima, govorimo o mladim obiteljima. Ovog trenutka gradimo zgradu po POS modelu sa 16 stanova i to je ono da osiguramo mladima i krov nad glavom. Ne zanemarujem i osobe stare životne dobi koji su svoje znanje, vrijeme, život, stručnost uložili u razvoj, treba voditi o njima, s time da dalje nastavljamo s ovim projektom Geronto domaćice, da preko 50 do 100 klijenata, odnosno korisnika tog dijela imaju skrb, ali ono što je najbitnije, planiram izgraditi Geronto centar i izgraditi također i dom za osobe starije životne dobi. Naravno, kada govorimo
govorimo opet o ljudima, tu govorimo i udrugama na neki način civilnog društva i drugim udrugama, tu posebno spominjam vatrogasce koji zaista se zahvaljujem na tome što puno čine za grad i kad ih trebamo bilo kojem trenutku one se odazovu. Ovog trenutka ćemo završiti izgradnju još 2 vatrogasna doma, imam 3 vatrogasna društva, jednog u Višnjici smo napravili iz Fonda za zaštitu okoliša, u Kamenici sad 3. fazu stavljamo pod krov, to ću dalje nastaviti i ovaj 3. najveći za DVD Centralno društvo u Lepoglavi smo kandidirali projekt prema resornom ministarstvu, odnosno fondovima Europske unije, vrijednost 2,1 milijun eura i znam da ćemo to dobiti. U tom trenutku još ove godine krenemo sa natječajem i vatrogascima ćemo urediti cijeli taj dio sadržaja koja njima treba. Naravno, ono što govorimo i dalje, za županiju puno njih trebamo. Županija nam treba pomoći u izgradnji Gaveznice, to je dio zajedno sa gradom Lepoglavom. Govorimo o tome i za osobe stare životne dobi, mirovine nisu nikad usklađene sa realnim plaćama koje jesu i zato je dobro da država ide sa 13. mirovinom, ali županije i gradovi gdje ja planiram treba uvesti još i 14. mirovinu. Tim ljudima treba pomoći. Isti kriterij, evo država rekla oko 4 eura po radnom stažu, to se bude isplaćivalo na kraju godine, mada i sad financiramo i pomažemo sa uskrsnicama i božićnicama također i naše umirovljenike. Ono što također isto želim istaknuti, to je osnovne škole. Znači imamo 3 osnovne škole, sve su u jednoj smjeni, puno smo toga uložili, na što u Lepoglavi, na što sam rekao, imaju sve, a normalni standard nadogradnja koja je vani normalna, a to je bazeni. Bazen više nije tamo gdje se bude neko brčkao, nego bazeni su i mnogi sustavi koji su vani dokazani. Evo, mi smo to vidimo jer svake godine grad puno financira da imamo za 100 djece školu plivanja. Djeca su oduševljena, nauče plivanje, sigurna su, ali tu razvije socijalne vještine. Nažalost, jako puno i zdravlja moramo tu uključiti. Djeca su nam sve deblja, pretila su, a naravno to će koristiti i naši građani grada Lepoglave. Lepoglava već ima bazen 60 godina i znači to je mnoge stvari koje sad ja moram vraćati u ovom trenutku ono što je na neki način završilo. Ono što još je bitno, a to je gospodarstvo, poljoprivreda, turizam. U gospodarstvu sam rekao smo sve parcele koje smo imali uređene 25 hektara prodali. Sad otvaram novi parcele od 20 hektara gdje ćemo također definirati za proizvodnu djelatnost. Mi imamo jednu trgovačku sadržaj i to je meni dosta u Lepoglavi, neću dopustiti da ih bude 3-4. Moramo se posvetiti realnom sektoru, realnoj proizvodnji, a ne trgovini. Tako da ćemo proširivati još za 20 hektara i to 4 godine mislimo. Nastavljat ćemo dalje sa potporama u gospodarstvu koje sam evo sad podijelio godišnje, odnosno za 4 godine oko 100.000 eura ćemo uložiti mikro i malim poduzetnicima. Dajem potpore poljoprivredi, a za poljoprivredu posebno ističem projekt gdje smo zajedno, evo kao grad Lepoglava, uložit ćemo 200.000 eura, osigurat ćemo jedan prostor gdje ćemo tu napraviti regionalni centar za preradu voća. Zajedno sa županijom, mi smo ipak poljoprivredno, ruralno područje gdje moramo govoriti o ulaganjima u tom kontekstu, brdsko-planinsko i kada smo gledali, to je najbolji način, tu ima partner i Tursku razvojnu agenciju koja nam je već dala 170.000 eura za opremu, grad će uložiti za prostor i zajedno sa poljoprivrednom zadrugom u Lepoglavi ćemo evo idućih godina doći i do jednog takvog novog sadržaja. A kad govorimo o svemu tome, onda morate imati sustav da zaštitite taj prostor, da možete taj sve sadržaj omogućiti preko i rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, a to je znači da ćemo krenuti sa sređivanjem zemljišno-knjižnih stanja i naročito u tom dijelu u izmjeni sam urbanističkog plana uređenja gdje ćemo s tim planom uređenja UP-om riješiti novi centar Lepoglave, gdje ću omogućiti da ima već jedan centar koji je kulturno turistički oko crkve i samostana, a drugi želim smjestiti oko prostora, ulica,
Pavlina, Stepinčeva ulica i Trga kralja Tomislava, znači Sveti Ivan će biti centar gdje ću tu omogućiti budući centar Lepoglavi sa trgom, sa individualnom stambenom izgradnjom, više stambenom izgradnjom, tako da nakon nove zgrade koje radim također u centru ću tamo imati parcele gdje ću mladima i svima dati da za veoma nisku cijenu omogućimo parcele i još dodatnim poticajima si tu ostvare krov nad glavom. Evo, to je jedna vizija koju u ovom dijelu još treba puno toga napraviti, puno se napravilo, nikad se neće sve napraviti, nikad svi neće biti zadovoljni, znate, ali je to ono što ipak imam znanja, imam iskustva, dovoljno još snage u svojim nogama i volje, što je najbitnije, ako želite nešto znati, da u tom dijelu još napravimo i ugradimo u grad Lepoglavu, gdje imamo jednu uzrečicu da želimo da grad Lepoglav bude grad u koji svi dolaze zato što žele, a ne zato što moraju. Dobro, a sudeći po ovome što ste sad pobrojali, stvarno imate snage i vizije i jasno je otprilike što će biti u Lepoglavi 2. lipnja, a što će biti u Varaždinskoj županiji? Što bi vi prognozirali? Što donose izbori na županijskoj razini, barem u odnosu stranke vaše, HNS-a i HDZ-a, tu je dogovorena suradnja? Pa gledajte, stvari su u tome da ovo sve programe i projekte nikad to ne visi o meni kao donačniku. Da, ja sam predlagač tih svih programa, ja odlučujem, ja sam odgovoran, ali za to morate imati i partnere koji su vam spremni na tom putu i pomoći. Kad govorimo i na gradskoj ovdje razini, evo mogu reći da zajedno do sad smo bili u partnerskom odnosu, znači programskom, projektnom, zajedno sa HDZ-om i tako ćemo nastaviti dalje i na taj način ćemo imati i većinu u gradskom vijeću, pa će to omogućiti da gradsko vijeće kvalitetno i brzo na neki način obrazlaže i raspravlja o predloženim prijedlozima i da naše odluke da onda gradonačelnik, ako zna što želi, ja to znam, može provesti to dalje i u realizaciju. Nešto slično je bilo do sad i u Varaždinskoj županiji. Mi kao HNS ne možemo tražiti da budemo imali župana, mada evo Krunoslav Lukačić je bio kvalitetan kandidat, mlada osoba, puno energije, znanja, volje i vjerujem da njegovo vrijeme tek dolazi, mada i sad je imao puno prilika da u tom dijelu, jer samo da smo mi, ne mi, nego neki svoje ege uskratili, taj liberalni centristički dio, da smo išli zajedno, mi bi sad bili u drugom krugu. A što se tiče konkretno HNS-a, vidjeli se poruka našeg predsjednika da smo razgovarali i s jednom i s drugom stranom. Jedna strana nam nije ništa mogla ni pružiti, niti dati, niti previše razgovarati, ali druga strana, konkretno HDZ i dosadašnji evo župan, sve ove programe i projekte koje smo mi tražili, koje je nama interes, a to je prometna povezanost, to je ulaganje u poljoprivredu, u gospodarstvo, također i obrazovanje, da je potpisano i data garancija da ćemo s tim projektima nastaviti dalje i da oni stoje uz nas. Evo, to je bila odluka gdje smo mi odlučili da ćemo na taj način podržavati. Evo jedan samo primjer koliko vam znači da imate mogućnosti donašanja odluke, da vas neko sluša. Evo, sad je u županiji raspisani natječaj za stipendiranje doktorskih studija. To je konkretno bio moj, jer sam ja bio predsjednik kluba vijećnika HNS-a u Varaždinskoj županiji. Prijedlog, župan je to prihvatio uz obrazloženje koje sam dao, ako Varaždinska županija, a to težimo k tome, želimo biti društvo znanja, obrazovanja, jer budimo realni, vrijedimo onoliko koliko imamo pameti u glavama, a ne koliko možemo nositi na našim leđima. Moramo ulagati obrazovanje, učiti studente, a ko ih uči? Pa ovi profesori koji završe doktorske studije. To nije isto jeftino, treba im tu pomoći da zaista imamo tu kritičnu masu ljudi koji će nas dići u obrazovanju na veću razinu. Evo samo jedan konkretni primjer koliko vam puno znači da vas neko želi saslušati, otvori vam vrata i da može svojom odlukom i taj nekakav konkretni program i realizirati. Uz mnoge stvari koje smo između ostalog također riješili u 4 godine. Da, HNS je donio odluku u ovom dijelu, mi podržavamo postojećeg župana i HDZ. Hvala vam lijepa. Hvala i vama.